Dobro vam večer, dragi gledatelji. Dobrodošli u još jednu Zapadnu stranu srijedom. Večeras u drugom dijelu razgovaramo o jednoj zanimljivoj i svakako korisnoj aplikaciji Zavoda za hitnu medicinu, ali prije toga ne moram niti otkrivati jer zapravo na stolu ispred mene je ova plata pršuta. Naravno, pričamo, došao je mjesec listopad i došlo je vrijeme za sajam pršuta u Tinjanu, gdje drugdje nego u općini pršuta. Tako ću pozdraviti večeras u živo iz studija svoje goste, Goran Hrvatin, načelnik općine Tinjana. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer i veliki pozdrav iz Tinjana i svim gledateljima vaše televizije. Također dama u sredini, Sanja Kantaruti, direktorica turističke zajednice Središnje Istre. Dobro večer, dobrodošla. Dobro večer i vama, hvala. I Milan Antolović, pršutar, ukratko, a vjerujem da ga mnogi znaju, ako ne po liku, možda po prezimenu i po dobrim pršutima, je tako? Hvala lipa, dobro večer u ime udruge istarskih pršutara, u ime predsjednika udruge i u moje osobno ime. Dobro večer. Ok, plata je tu, vi ste tu. Vrijeme je da malo predstavimo ukratko ono što već, vjerujem, gledatelji znaju jer već 11. put se održala. Sada 12. put, 12. manifestacija, internacionalni sajam pršuta. Kada točno nas očekuje? Pa evo, s obzirom da je 12. po redu, internacionalni sajam pršuta, ove godine imamo otvaranje u petak, 19.10. u 13. sati. Imamo svečano otvaranje sajma, s time da normalno i proglašenje nagrađenih pobjednika samih pršutara, odnosno pršuta koji budu ocjenjivani ovih dana. Zašto petak? Evo, sad ću odmah odgovoriti. Zato jer lanjske godine je stvarno bio posjećen naš sajam. Puno ljudi, bilo puno gosti, stvarno puno uzvanika. Bilo je prepun Tinjan, dva dana, a ja bih se udostojio reći dva dana prije i poslije sve ovo što se moralo pripremiti prije sajma i tako dalje. Bilo je posjećeno sajma preko 25.000 ljudi i odlučili smo ove godine malo više dati i ljudima koji se bave pršutom pažnje da jednostavno proširimo još taj jedan dan. Ali s obzirom da, kako smo rekli, da je posjećenost jako velika i to me jako veseli, ove godine smo se potrudili da jednostavno sajam proširimo šator na nekih još 400 kvadrata izložbenog prostora i nadam se da i ove godine će biti mali izložbeni prostor. Dakle, i veći prostor i dan više. Tako je. Tako da, nadam se da ove godine ćemo još više ljudi se odazvati na naš sajam i jednostavno želimo da se u našoj općini, pogotovo kako se i brendiramo općina istarskog pršuta, da se osjećaju dobro i da jednostavno upoznaju općenito Središnju Istru. Upravo tako, dakle, veliki broj posjetitelja svake godine dolazi. Vjerujem da to ne treba nešto ni posebno najavljivati. To će, ja sam zasigurna, i ovaj prostor popuniti i sva tri dana. Zašto je zapravo bitno biti, evo to ću pitati naravno gospodina Milana, zašto je potrebno biti jednom pršutaru na tom sajmu? Dakle, znamo da ima sajmova i po Hrvatskoj takvih, zašto je potrebno doći tamo na sajam? Pa, svaki sajam je zapravo u funkciji promocije proizvoda, dakle, proizvođača, područja, regije. U ovom slučaju ovaj sajam je dao veliki doprinos upravo promociji istarskog pršuta, ali je dao i doprinos promociji istarske regije. Dobro je da je Istra prihvatila marketinšku promociju regije putem poljoprivrednih proizvoda. Školski primjer povezivanja proizvođača i velikih potrošača, posebno turističkog sektora, se upravo desio u Istri. Dakle, ta simbioza, rekao bih, primarne proizvodnje i potrošača sa što manje posrednika u lancu je, između ostalog, se dešava i na sajmu kod nas ovdje u Tinjanu, na sajmu pršuta. I valja istaknuti da je inače jedno 6-7 godina bio sastavnica
Dakle, svi proizvođači udruge pršutari su bili sastavnica Vi niste u Poreću i kad je odluka donesena da se prenese organizacija sajma i isključi iz Vi niste u Tinjan, mislim da smo tada napravili veliki iskorak, jer su i drugi proizvođači maslinovog ulja, prenijeli zapravo manifestaciju maslinovog ulja iz Vi niste u Vodnjan. To su isto napravili pčelari gdje su to prenijeli u Pazin i time je tartufari u Livade, dakle gljivari su tamo i od sada se održavaju manifestacije tartufa. Dakle, na taj način smo mi zapravo počeli brendirati Istru, ali kroz brendiranje Istre regije, ja bih rekao i Istre regije bez granica, i o tome treba govoriti. Mi smo, a to pršut definitivno pokazuje, mi smo zapravo dali proizvođačima solidnu vozačku dozvolu da mogu zapravo sa tim proizvodom izaći na evropsko tržište. Sajam u Tinjanu je definitivno najveći sajam posvećen pršutu u Evropi. I veseli me da je to prihvatila na početku općina Tinjan, proglasila se općinom pršuta. Nije bez razloga, tamo ima 5-6 registriranih pršutara. I uvjeren sam da će, nakon što je istarski pršut zaštićen, zajedno sa proizvođačima, ili bolje reći sa Republikom Slovenije, ali sa slovenskom Istrom, to je prvi proizvod u Evropi zaštićen prekograničnom suradnjom dvije države zajedno. I taj model se primjenjuje na zaštitu ostalih proizvoda. Uvjeren sam da će sajam svake godine biti veći. Reći ću slobodno, za 10 godina on će biti 10-dnevni sajam kao Oktoberfest u Minhenu. Čak bi se složila s vama. Kako ide, tek je 12. godina. Puno tih sajmova, manifestacije se po 20. godina održava i više. Sad je tek početak, onda ovo je još mala beba, je li tako? Je. Ko zna gdje će biti za 10. godina. Ovo što ste rekli sada, brendiranje Istre, upravo to i je prepoznatljiv znak Istre, ali osim u Istri to su prepoznali i oni izvana. Vjerujem da nam dolazi puno, puno gosti kao i pršutara, ali tako i posjetitelja van Istre, a čak i van Hrvatske. Je li to istina? Pa, dakle, radi se o manifestaciji koja privlači definitivno velik broj posjetitelja. Organizira se u razdoblju sezone, tako da gosti koji u to vrijeme borave u Istri svakako posjeću ISAP. Mnogima je to i razlog dolaska u Istru to doba godine. Najveća je manifestacija tijekom mjeseca listopada u Istri, najprepoznatljivija. Najčešće gosti dolaze iz Primorsko-goranske i Zagrebačke županije, dakle ipak iz Hrvatske, potegnu do središnje Istre, odnosno do Tinjana, ali da, ima određen broj stranaca koji dolaze i sve u većem broju svake godine. To potvrđuju smješteni objekti na području općine Tinjan koji su puni nekoliko dana prije samog sajma, tijekom sajma i nakon sajma. Pretpostavljam da je tako i ove godine. Da, ove godine očekujemo, kao što je i načelnik rekao, još i veći broj posjetitelja, nedvojbeno, i sajam raste i sve je poznatiji, prepoznatljiviji i kvalitetniji iz godine u godinu. Upravo tako, sve kvalitetniji i sve bogatiji program, pa da možda otkrijemo što nas sve očekuje ova tri sada dana na sajmu. Evo, kako smo prije najavili, odnosno rekli da je samo svečano otvaranje u petak 19. u 13 sati. To je otvorenje sajma za sve posjetitelje, da se ne varaju da je samo to za neke goste i tako, nego jednostavno svi ljudi koji imaju vremena neka dođu iza 13 sati. Biće svečano otvaranje i proglašenje, kao što smo rekli, prije nagrađenih proizvođača pršuta, i kroz cijeli dan do 9 sati na večer je otvoren sajam za taj dan. Već drugi dan, kako je to tradicionalno kod nas, s obzirom da je to delicija koja se stvarno jede posuda, da ljudi dođu da degustiraju, ali smo se potrudili da jednostavno moraju i potrošiti tu, te kalorije koje se najedu i napiju i tako dalje. Tako da imamo sportski dio programa već 10 sati ujutro. Imamo sa otvorenjem pljočkanje u Tinjanu, osim što je Tinjan poznat po brendiranju samog pršuta, mi smo poznati i po pljočkama. Znači, u biti pred 25 godina je udruga pljočkara osnovala svoju udrugu i tako je prepoznatljiva širom Istre. S time da u 10 sati imamo i pješačenje stazom Suhozida, a tom stazom ove godine smo napravili i jedan iskorak naprijed, tako da smo je malo valorizirali.
da jednostavno svi ljudi koji dođu pješači da malo upoznaju prirodu, da se stope sa prirodom i da upoznaju malo ne samo sam sajam, nego i cijelu prirodu koja se oko nas u općini koje nas okružuje. S time da u 10 sati imamo i biciklijadu. U suradnji sa Lagom središnje Istre ove godine organiziramo, zove se biciklistička utrka od Lokve do Lokve. Evo, u suradnji sa turističkom zajednicom središnje Istre i evo, hvala još jedan po Sanji koja se trudila da se staza označi, odnosno da dođe sve u biciklističke staze što se tiče mape. Tako da ove godine imamo i službenu biciklističku utrku, uvijek rekreativnog karaktera, nikako profesionalnog za sada. Ko zna? Pa ćemo vidjeti kako bude dalje. U 11 sati je otvaranje samog sajma. Nakon otvaranja, kroz cijeli dan, bit će vođena degustacija pršuta u suradnji sa udrugom Gustusa. Gospođa Blanka, evo, ona će biti zadužena za te stvari, s obzirom da je ona već 12 godina u tome. Svi ljudi koji su zainteresirani mogu doći, prijaviti se. U biti, zašto smo to napravili? Evo, da je to objasnjeno već. Zašto smo napravili? Zato jer da jednostavno ljudi mogu prepoznati koji je dobar pršut, koji je loš pršut. Kada se kupi pršut, zašto si kupio dobrog, a zašto si kupio lošeg. Tako da, evo, svi ljudi koji su voljni prepoznat tako nešto, mogu se prijaviti i sudjelovati kroz cijeli dan u predavanjima i u degustaciji takvih pršuta. Osim toga, u 14 sati imamo, lanjske godine uveli smo cooking show, s obzirom da smo mi gurmanska zemlja i s godinu u godinu preraštamo, evo, i u veću manifestaciju kao što je naša. Povezali smo cooking show sa pršutom. Ove godine nas predstavlja Ivan Zidar. S obzirom da je burger majster koji je ove godine osvojio prvu nagradu baš na bazi pršuta. A s druge strane bit će Talijan koji dolazi iz područja Parme. On će raditi deliciju na bazi pašte i pršuta. Zove se gospodin Antonio Basileo. I evo, svi ljudi koji su zainteresirani mogu degustirati takvu vrstu proizvoda. Nakon toga bit će prezentacija zaštićena oznakom izvornosti istarskog pršuta, također u suradnji sa udrugom Gustus. I na večer u 21 sat imamo mega koncert od Željko Bebeka i Mauro Staraja. S time da, što se tiče samo muzike, to mogu napomenuti, nisu samo ovi koji su istaknuti na našem programu, nego imamo još i 12 drugih bendova koji nas zabavljaju tokom petka, subote i nedelje. Zapravo, glazba je cijelo vrijeme, kao i dobra hrana i dobar provod uvijek. Tako je. Da ne zaboravimo isto istaknuti naše udruge koje se stvarno trude iz godine u godinu, a to je udruga Kosirići koja je iz godine u godinu organizira izložbu Kosiri. Općina Tinjan je poznata i po Kosirima. Tako da, ako ne znaju šta je Kosir, ljudi neka dođu pa da vide kako to izgleda. Tako je. S time da ovu godinu organizirali smo i likovnu koloniju koja se organizira drugi puta po redu. U biti sama tema je slikanje Kosira. Tako da će biti izložena jedna izložba Kosiri. Evo, zahvaljujem se svima ljudima koji su sudjelovali u tome, različitim umjetnicima i tako dalje. Također, kroz sva tri dana bit će još i otvorena za posjetitelje zavičajna zbirka Enrico de Piera. U biti ta zbirka govori o našoj prošlosti, prošlosti Tinjana, ne samo prošlosti Tinjana, nego i cijele Istarske županije. Tako da je jedna jako vrijedna zbirka u Tinjanu. Nakon toga došli smo do nedjelje. Koliko programa, tek smo na nedjelji. Tek smo na nedjelji, da. Tek smo na nedjelji. Isto, znači, u jutarnjim satima imamo sportski dio programa. Po prvi put ove godine organizirali smo atletsku utrku. Malo smo se potrudili da ove godine, evo, u suradnji sa Sanjom i turističkom zajednicom, da organiziramo atletsku utrku. Zove se Isa Pran.
Atletska utrka duga je 8 km, rekreativnog je karaktera. Mogu se prijaviti od malih pa do velikih. I evo, tako da taj program bi započeo sa time. Nakon toga imamo klasično otvaranje u 11 sati sajma. I jedna druga stvar koja je jedan novitet ove godine, evo tu smo dali skoro najviše i upute da se ljude prijave, a to je lov na istarski pršut. A zašto lov na istarski pršut? Znači, i u biti zašto smo došli do te ideje? I što to uopće znači? Lov na istarski pršut? Da. Koga se tu lovi? Da, ne lovi se nikoga, nego jednostavno osmislili smo tu temu. Zašto? Zato jer jako puno ljudi dolazi u obiteljski dan, a to je nedjelja. I u biti same prepozicije utrke su objavljene na Facebooku naše stranice ISAP-a, pa evo mogu svi zainteresirani ljudi se javiti. To će biti nikakva utrka, niti lov, niti pucanje, ni ne znam šta, nego bit će rješavanje nekih rebusa, pitanja, zagonetke i tako dalje. I koji bude najbrži u tome, normalno nagrada je istarski pršut. Nakon toga u 21 sat je isto koncert od Petra Graše. Tu napominjem da će baš biti u 21 sat, znači da neće biti ni kasnije, nego baš u 21 sat, tako da svi ljudi koji vole Petra Graše neka dođu na koncert. Nakon toga bit će Sergio Pavat i Alpha Time Band. Uz to, voditelji naših, volimo isticati voditelje jer svake godine trudimo se maksimalno obuhvatiti da ne budu ljudi samo iz našeg kraja. Ove godine je Mirko Fodor, poznati Mirko Fodor, znači koji vodi različite emisije na HRT-u. I naša voditeljica na Radio Istrija, to je Meri Siničić Beato, tako da se evo zahvaljujem njima na što su se odazvali na takvu manifestaciju. Zahvaljujem se svim sponzorima koji nas prate iz godine u godinu. Zahvaljujem se gospodinu Gracijanu Rodanu i firmi Rodan koji nas evo drugu godinu za redom prati kao glavnog sponzora. Geostaff koji je ove godine isto nam je montirao impozantni šatorski prostor. Evo, gospodin Antolović je prije rekao da jednostavno smo prešli u jednu veliku dimenziju, a to je da smo najveći sajam pršuta u Evropi. Ja bih se slagao sa njim. Zašto? Zato jer mi smo isto obišli različite destinacije. Govorimo o pršutu, ne o suhom mesnatim proizvodima. Različite destinacije i svakdje je to bilo, ali ne na toj razini kako mi to organiziramo. Ne da se sad hvalimo, ali je jednostavno to. Treba se ponekad i pohvaliti. Jednostavno je to tako. Evo, i zahvaljujem se svim pokroviteljima od predsjednice Republike Kolinde Grabar-Kitarović, od Ministarstva turizma, od Ministarstva poljoprivrede, od Istarske županije koja nas, evo, iz prvega dana, ako se dobro sjeća, možda gospodin Antolović više se sjeća, što se tiče i prati i financijski, jer jednostavno takva manifestacija se ne bi mogla ostvariti. To istiskuje baš puno i angažmana i svega. Upravo tako, velika manifestacija sa pršutom, naravno o nekom glavnom, ali tu je i glazba, i zabava, i sport, i druga gastroponuda, zapravo velika, velika priča oko tog pršuta. Je, također. I evo, i zahvaljujem se svima ljudima koji su djeluju u organizaciji. Ovo godine su se prihvatili i mladi ljudi, to mi je jako drago, onda da nije stalo ubiti do tog sajma. I na taj način i svim našim sponzorima, od firm, od malih do srednjih obrtništva koji postoje u općini Tinjana, ima ih dosta. Zahvaljujem se firmi Gratis, gospodinu Vlada Ivetića, pozdravljam ga, gospodinu Banku, Banku Transportu, koji je isto iz godinu u godinu nas pratio. On je u biti i predsjednik našeg vijeća i sudjeluje u organizaciji i tako. I svim dobrim ljudima koji su iz godinu u godinu stajali iza nas, iza našeg projekta, svim medijskim pokroviteljima koji su dijelili 12 godina o tome,
od svih televizija, da ne nabrajam svi koji jesu, i radija i različitih portala, a ima ih puno. Tako da, što se tiče isto medija, evo, mi smo odradili, mi se čini, medije jako dobro ove godine. Prezentirani smo baš svagdje, od govorino što smo sada isto rekli, od televizija, radija i tako dalje. Mislim da... Mislim da je to samo jedan podsjetnik ljudima, sada je, tako, ovaj vikend. Možda ne treba ni tako puno, ali evo, mi smo se stvarno potrudili. Evo, ljudima, ih posjećamo svaki dan. Dođete nas, vidite nas, posjetite nas i nećete zažaliti. Naravno. Nažalost, vrijeme nam je skroz otišlo. Ja sam još toliko toga htjela saznati, ali to je tolika manifestacija da dok program i kažemo i predstavimo, već nam vrijeme istječe. Ja ću vas pozdraviti i zahvaliti što ste uopće došli iz Tinjana. Ja ću vas onda i na sajmu uganjati, malo više saznati na sajmu. Naravno... Samo valja reći da su ovdje proizvođači iz Španjolske, Italije, iz Slovenije, iz Austrije, iz Njemačke, iz Bosne i Hercegovine, Srbije, u Tinjan... i prvi put Crne Gore. I da... No, definitivno evropski sajam. Onda samo na kraju, čiji pršut je bolje da razdanimo, dalmatinski ili istarski? Svi su dobri, ali komisija će ocijeniti. Dobro, ajde. Ja imam svoje mišljenje, a to je naš, ali dobro. Hvala vam puno i vidimo se u Tinjanu. Hvala vam. Dragi gledatelji, hvala vama što ste bili s nama. Naravno, nakon reklama ostanite, a ovaj vikend, petak, subota i nedjelja, vidimo se u Tinjanu.